Intelektualac u susretu s Isusom. Naziv je predavanja koje je u sklopu korizmene tribine na Hrvatskom katoličkom sveučilištu održao Frante Vučković s Katoličkog bogoslovnog fakulteta sveučilišta u Splitu. Frante, na primjeru Nikodema, uglednog židova i poznavatelja zakona, kojeg na više mjesta spominje Novi Zavjet, a koji je imao izrazitu želju spoznati tko je Isus, objasnio što susret s Isusom donosi intelektualcu. Donosimo jedno silno poštovanje njegovog unutarnjeg pogleda, veliki respekt, donosimo susret s nekim ko ne pravi nikakav pritisak, ali svejedno usprkos tome otvara nove svjetove, postavlja pitanja koja mogu odvesti tamo gdje nisam očekivao i na neki način prizemljuju uz život koji je vrlo osoban, vrlo konkretan. Susret s Isusom, intelektualcu koji je pozorni promatrač svega što se događa u društvu, donosi jedno obogaćenje. Mislim da on od svakoga traži više. Svi smo mi zatvoreni u neke svoje svjetove i u susretu s njim oni se otvaraju i traže nas da uđemo u širi obzor. Jako je potrebno inače o vlastitom znanju postavljati pitanja, jer intelektualni život se sastoji o tome da ja pitanja na koja sam možda već donio odgovor ponovno postavljam. Postoji nekoliko zadataka za svakog intelektualca. Prvi je bio utažiti žeđ za istinom, vlastitu glad za istinom. Nitko ne može živjeti svoj intelektualni život ako nije nošen žeđu za istinom. Drugo, smatram da je jedan od zadataka da intelektualci trebaju nahraniti potrebu društva za pravednošću, unoseći svjetlo u to što je pravednost i gdje su nepravedna mjesta u društvu. I treće, smatram izrazito važnim, što ne spada u izravni rad intelektualaca, ali to je kontakt sa ljudskom patnjom, sa rubnima, sa odbačenom, kakav god on bio. On nas vraća u realni i stvarni život koji ima učinka i na naš intelektualni rad. Intelektualcima je puno dano i od njih se puno očekuje. Svakako je Isus Krist mnogo više, rekao bih, dao intelektualcima, pa onda od njih se očekuje malo više. Upravo to zbog toga što dar intelektualnog rada ili intelektualnih sposobnosti jednostavno potiče čovjeka, intelektualca, da ono što je primio da stavlja u službu zajednice. Često možemo steći dojam da intelektualci, pogotovo katolički intelektualci, nisu prisutni u društvu. Ja bih volio da bi intelektualci u Hrvatskoj bili vidljiviji, to jest da bi se njihov glas nadalje čuo. Tu se susrećemo onda s jednim drugim pitanjem, naime pitanjem koliko obični ljudi, koliko intelektualci imaju pristupa u javnom prostoru. Nažalost, hrvatsko društvo nije u tome iznimka, ali možda je to u našem društvu doista prepoznatljivo na jedan osobiti način, naime da samo određene elite imaju pristup u javni prostor. Život se često sastoji od susreta s drugima i drugačijima. U tim susretima, bili intelektualci ili ne, ne bismo trebali biti zatvoreni, već im trebamo dopustiti da u nama možda pobude jedno novo razmišljanje koje će nas navesti da bolje upoznamo sebe. U ovom korizmenom vremenu dopustimo si prije svega susret s Isusom, u kojem najbolje možemo saznati istinu o samima sebi i o svijetu u kojem živimo.